najavili od sljedećeg tjedna u ponedjeljak maske se više neće nositi za vrijeme nastave. Razgovarali smo se dosta dugo sa Hrvatskim zavodom, sa epidemiolozima. Maske ostaju u javnom prevozu i u hodnicima u školi, ali djeca za vrijeme satova od prvog pa sasvim skroz do zadnjeg razreda i osnovnoj srednjoj školi nemaju imati maske. Mislim da je to u redu. Posljedica i ovog zahvata testiranja, koji opet, bez obzira što su neki to imali bitno ranije, mislim da smo mi i sa tim testiranjem pogodili tajming, jer smo u onoj prvoj varijanti, kao što sam bio rekao, identificirali gotovo 2000 asimptomatskih pozitivnih slučajeva i sada u ovom praćenju, kako je tjedan odmicao, toga je bilo relativno malo, svega za desetak. Sad ćemo vidjeti što će se desiti u ponedjeljak što se tiče samo testiranja kod kuće. Ja sam optimističan u tom smislu i mislim da smo na ovaj način poprilično relaksirali ove mjere i da, kao što sam i uvijek govorio, sve na dobrobit djece i izvođenje nastave lice u lice. Ima tu još naravno detalja koje će se moći pročitati u uputama koje će biti objavljene. To relaksira se i onaj dio koji je vezan uz same izlete i nastavu u prirodi, odlaske autobusom. Dakle, sve to će biti moguće i bitno jednostavnije nego do sada, a konkretno upute ostaće naznačene u onome što će biti objavljeno. Mi smo bili donijeli tu odluku, ali smo naravno i usaglašavali sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, tako da je to sada dogovoreno i objavljeno ide danas. I primjena ponedjeljka.